Gospodine Troskot, što očekujete danas od sastanka, pogotovo u svijetu jučerašnje pozicioniranja Zorana Milanovića koji je relativizirao aferu HEP tvrdeći da je da se nekad muški krao? Prije svega nas čudi to relativiziranje ove same afere i banaliziranje. Dakle, nije to nikakva mala greškica ili aferica, riječ je o poremećaju aukcije koji je vrlo izvjesno namjerno izazvan, ali ne samo poremećaj aukcije, nego poremećaj cijelog energetskog sustava, gdje je poprilično sad vidljivo da i nakon afere Škugor, dakle, s ovom aferom se manipuliralo i kralo se plin hrvatskih građana. Od samog sastanka očekujemo prije svega da ćemo se uspjeti dogovoriti da ćemo inzistirati na samoj izvanrednoj sjednici koju sam predsjednik Republike Hrvatske po Ustavu članku 79 ima i sam. On to može sazvati na isti način kao što je i sazvala Vlada prošlog ljeta kada smo raspravljali o obnovi samog grada Zagreba. Na isti način to može i predsjednik. I ono što tu nije nikakav problem, dakle ono što ćemo se probati dogovoriti, ako će to biti prijeko potrebno od strane oporbe da se i sastavi taj formalno pravni zahtjev, mislim da je to minimalna stvar, ali s druge strane to predsjednik Milanović sam može sazvati bez oporbe. Kako tumačite šutnju Andreja Plenkovića još od odbora? Šutnju tumačim na način da je prije svega podosta toga znao i da one njegove floskule koje se uvijek događaju oko samih afera, ja vam ništa ne znam, i da su to uvijek situacije da ono ko afera biva van Hrvatske, gdje on ostane tamo par dana da mu se konsolidiraju misli, da mu savjetnici sugeriraju kojim će on floskulama sad ponovno izaći u javnost. Mislim da nema tu izlaza i da sa svih strana je dobio ne upozorenje, ali mu je iskomunicirano da ovo ne može proći bez nekakvih posljedica, odnosno odgovornosti. Pitanje je sad ko će za to platiti cijenu, ali on je tu najodgovorniji s obzirom da je on bio taj koji je potpisao uredbu i odluku kojim je zapravo izazvan ovaj cijeli kaos, gdje su se mnogi okoristili sa manipulacijom tržišta koja je po nama bila ukalkulirana i isplanirana od samih početaka uredbe.